Dobar dan, dobrodošli u našu virtualnu učionicu u ateljevu. Danas ćemo malo razgovarati o knjigama. Sjećamo se knjiga. To su one stvari što smo nekad čitali dok nismo svi pikali po mobitelima. To. Knjigice stižu. Radi se o istom izdanju putopisa o dvogodišnjoj plovidbi oko svijeta koji su 60. godina poduzeli Jože i Renata Horvat s članovima posade. Gledamo istu knjigu, ali različite izdanja. Svaki izdavač koji je izdao knjigu napravio je novu naslovnu stranu, novi dizajn. Što im je općenito gledano zajedničko? Tekstualni dio, ime autora, naslov knjige, neki put se pojavljuje natpis Brodski dnevnik, naziv izdavača ili njegov logo, zaštitni znak. U većini slučajeva imamo još i slikovni dio, ilustraciju ili fotografiju autora ili broda. Ok, neki put je i autor na brodu. Zadnja dva primjera su izdanja podijeljena u dvije knjige, vjerovatno zbog većeg broja stranica i praktičnosti kod čitanja. Jedno od tih izdanja ćemo pogledati pobliže. I ovdje imamo tekstualni i slikovni dio. Slikovni dio je ilustracija, znači netko je to naslikao, vjerovatno je korišten akvarel, odnosno vodene bojice. Ta slika je postala glavni dio naslovnice, odnosno korica knjige. Pošto je ovo izdanje bilo dvije knjige, možemo ih i usporediti. Svaka knjiga ima svoju ilustraciju, ali ponavlja se dio motiva i rađena je u istoj tehnici. Isti je naravno i tekstualni dio koji je postavljen na ista mjesta, ista veličina slova i korišten isti font. Meni su korice ovog izdanja najdraže od svih koje smo imali priliku vidjeti. Ilustracije mi se čine zanimljivima, vesele boje, daleki krajevi, motiv geografskih karata i ruže vjetrova, sve se to veže na samu putopisnu tematiku knjige. Tekstualni dio mi se malo manje sviđa. Usporedimo odabir boja. To je jedino što je drugačije u vezi teksta. Sigurno se da primjećujete koliko je bijela boja bolji izbor, jer su bijela slova na ovakvoj pozadini puno čitljivija. Obično nam je cilj da se tekst može jasno pročitati. Da sam birao koji font slova izabrati za sam naziv knjige, za riječ besa, vjerovatno ne bi odabrao takav font, ali to je relativno. Nekomu se to može svidjeti, nekome ne. Font djeluje kao šablona koje se izrezuje za, na primjer, grafite, a nekada su s pomoć takvih šablona i na brodove pisao njihova imena. Izreže se oblik slova, nasloni se i širokim kisom se prođe po šabloni. Možda je to bilo pozadini izbora takvog fonta. Bez obzira na ove male kritike, to mi je dalje najomiljenije izdanje s najboljim vizualnim rješenjem, a posebno mi se sviđa ilustracija prve knjige. Kad knjige okrenemo bočno, vidimo hrbat, to je ono što vidimo kad su knjige na polici. Na tom dijelu također imamo tekstualni dio i u ovom slučaju slikovni. Neki put dizajn knjige ne završava samo na vanjskom dijelu korica. Kad otvorimo knjigu, vidimo da je vrlo zgodno iskorišten motiv geografske karte. Možemo karte i složiti i pratiti putovanje. Malo zanimljivosti, Jože Horvat je inače rođen u Kotoribi na granici s Mađarskom. Znači, porijeklom nema nikakvu vezu s morem, a nema vezu ni s albanskim jezikom iz kojeg je uzeo ime za brod, besa. Besa znači zakletvu, danu riječ. Možda je mislio na to da je sam sebi dao riječ da će preploviti svijet. Naš, to jest vaš zadatak, je da zamislimo da ste napisali knjigu o nekom vašem putovanju. Nije bitno jeste li stvarno putovali na to mjesto. Pustimo mašti na volju. Puno puta putopisi jesu opisi putovanja u neke daleke egzotične krajeve, ali vi možete zamisliti da ste putovali bilo gdje. Znači, napisali ste knjigu, imate izdavača i sami ste odlučili napraviti dizajn. Da se može reći da je knjiga i sve u vezi nje 100% vaš autorski rad. Kako bi to mogli izvesti? Kako započeti? Izaberite neku knjigu, naslonite ju na papir iz mape i odrežimo višak. Po modelu te knjige presavijemo papir i dobili smo dugačku podlogu u kojoj ćemo obući našu knjigu. Kad budemo gotovi, to će biti korice naše knjige. Možete raditi direktno na papir koji ste izrezali ili možete izrezati manje komade papira i na njih raditi. Poslije te manje komade zalijepimo na ovaj veliki dugački papir koji je u biti glavna podloga. Koristimo kombiniranu tehniku. Znači, koristimo bilo koje vrste boja, kolaž, slikamo, crtamo, lijepimo, po potrebi sve to kombiniramo. Oni koji žele i znaju mogu se koristiti računalom. Danas se sve to u biti slaže u raznim programima. Na naslovnici nam treba više ili manje slikovnog dijela, treba nam vaše ime i prezime i naslov knjige, a na vama je da to složite na neki zanimljiv način. Pogledajmo nekoliko primjera koje sam radio, krajnje nemaštovit naslov, ali dobar za vježbu.
Koristio sam motiv koji sam slikao na zid i koji mi se činio da odgovara tematici putopisa. Na zadnjoj strani sam dodao malo teksta. To nije nužno, ali ako dobijete neku ideju, možete i to napraviti. Na nekim primjerima sam koristio kartu, a na drugima negativ oblika karte. Poslije sam se malo poigrao s varijacijama na temu. Rad u programima za obradu slikovnog gradiva nam daje puno mogućnosti upravo za to. Vrlo je lako mijenjati, na primjer, veličine slova, boju slova. Možemo napraviti više varijacija. I znamo već. Pustimo se, budemo kreativni, bit će sve ok. Sretno.